Zdravo drugari, moje ime je Milena. Pošto ove sedmice radimo temu ekologija, ja ću vam pokazati aktivnost koja se zove Naša planeta. Materijal koji je potreban za realizaciju ove aktivnosti je sljedeći. Karton isječen u obliku kruga, ljepilo, sjemenke, vodene boje i četkica. Na samom početku nalijepite sjemenke na krug od kartona. Kada zalijepite sjemenke, obojite ih zelenom i plavom bojom. Kada završite sa bojanjem, naša planeta izgleda ovako. Nadam se da ste uživali u ovoj aktivnosti i da ćete u buduće znati da čuvate šume i vode, da bi naša planeta bila zdrava. Pozdrav!